predsednici Višnji da donese još jednu čašu ovdje. Reče svima, ja sjedim ovdje samo zato da oslobodim mjesto ovdje, jer ja nisam ovdje glavni, ja sam samo uvodne riječi, samo par. Reče svima, pozdravljam sve na tribini ovdje, mi i Balkan. Kao organizator je Centar za promociju znanosti, humanizma i kritičkog razmišljanja, kraće CPI Kroacija. Ujedno zahvaljujem i na gostoprimstvu ovdje, gospođi Kovačević, u ime ovdje knjižnice Bogdanu Grizoviću. Balkan je geografski pojam. Međutim, odražava jednu regiju. Međutim, on je postao sinonim zaostalosti i fragmentacije, rascjepkanosti. Međutim, kroz povijest, to je koljevka evropske kulture. Stotinama godina bio je središte kršćanstva istočnog, dok ostali dio Europe bio, vodio je križarske ratove. Bio je u koridoru osvajača, selitbe naroda, dolazili, odlazili ljudi, svaki sa svojim kulturom, mitovima, legendama, svaki je donio nešto i to je tu ostalo. Kompleksnost tog područja je izuzetna, tako da ova tribina vjerojatno može samo mali dijelić prikazati ono o čemu, što je to Balkan i što je to što mi o njemu znamo. Međutim, za to mi imamo dva izuzetna predavača, poznavatelja problematike, profesor Tvrtko Jakovina i profesor Predrag Matvejević. A teme večerašnje će biti jako zanimljive. Jedna je profesor Jakovina, je li nam važna povijest Balkana, i profesor Matvejević, Balkan kao mit i stvarnost. Evo, ja ću sada završiti i predati riječ predavačima. Izgleda da ja u starosti moram govoriti prvi. Tema je takva, ako budem ozbiljno govorio o njoj, sigurno će neko se naći provocira, neko će se naći iznenađen i možda će mi biti manje više neobjetno. Jer me sad čuti, obično mi kažu da ja govorim tiho i to, nije, to ne iznenađuje me. Mogu li početi od toga, jesmo li mi ovdje na Balkanu? Kakvi? Tamo Bosna, Srbija, Makedonija, te granice Balkana. Kada za jednom prilikom, to je zapisano među dva rata, na pitanje dokle seže Balkan, o čemu su raspravili Brima Metternich, kad se naljutio na svoje Austrijane, gore, pa do Beča, dokle su došli Turci, drugi kaže do Minhena. Ovi iz Beča, iz Minhena, kakvi ne, to je tamo do granice Jugoslavije, Jugoslaviše, neće. Kod nas, kakvi mi, ni Ljubljana, ni Zagreb, nisu Balkan. Krežni odgovor je bio, znate, Balkan dolazi upravo do hotela Esplanade. Znamo gdje je hotel Esplanade. Na tome, kao vidite, ta pitanje granice je jedno pitanje ovako. Granice Balkana su zemljopisne i anegdotske. Znate, ja bih htio o tom anegdotske da pokažem, one su vezane s mitom. Sama riječ Balkan i tu ima neki spolovi. Prema turskom jeziku bal znači med, a kan znači krv. Dakle, krv i med je bila granica. Međutim, postoje prije termini koji su, to je pučka etimologija, ali nedavno je snimila naša draga prijateljica, gospođa Angelina Jolie, kako kažu Amerikanci, za to francusko prezime, film upravo pod tim naslovom Med i krv. Inače, drugi ozbiljniji, recimo,
geografi govore o nekom starom naslovu koji bi mogao značiti golo, goletno, golo brdo, kršno, krševito gorje. To je sigurno moj kolega, neko ne zna bolje, istražio je to. Dakle, pođemo od toga, granice su istorno zemlje, opisne i anegdotske. Ali na sjevernoj strani su složenije. Sava i Dunav tvore jednu vrstu prirodne granice, koja se uzima obzir, makar se ponekad ne prihvaća. Balkanski element tu je negdje, možda nadilazi negdje tu granicu. A na zapadnoj strani granice su dobrim dijelom anegdotske, kako rekoh. Ponegdje čak više nego zemljopisne. Autor jedne knjige, vrlo važne za to, Claudio Magris, knjige Dunav, koji se pitao gdje je Dunav granica, gdje nije, knjiga je kod nas prevedena i negdje smo je predstavili ovdje prije 30 godina. Magris kaže, upravo to ističe, onaj tko iz zapadne Europe gleda prema istočnoj, često će reći, ozbiljni li u šali da Balkan započinje u Beču ili Minhenu? Teško je reći, pravi Bečani, rekao i Minhenčani, kako se kaže Minhenčani, da, bi rekli ne, tamo više u slavenskom svijetu, a naši će to sigurno negirati. Ovdje barem, Balkan je u Bosni, Sarajevo, tamo kao Enišu, ta kava koju su donijeli Turci do Bečkih zidina, ona je došla tu da je ostavila traga. Jedan vrlo ozbiljan pristup se nalazi u enciklopediji Jugoslavije koji je Krleža pomno vodio i brižno nadzirao. Na hrvatskoj strani se spominju kao granice Kupa, Sava, Dunav. A jedna vrlo interesantna teza, vrlo objektivna, vrlo poštena, stručna, je Jovana Cvića, koji je spominjao kao granicu u zapadu, u Soču, kao zemljopisni, kao geološku granicu. A na jugu pak, duž Jadranske obale, koji spominje iz enciklopedije na Krleža, južnom stranom Jadranom išlo bi do Riječkog ili Tršćanskog zaljeva, čime bi se zahvatio dio Slovenije. Kao što vidite, granice gdje je i dokle je Balkan. Kad mi koji znamo taj reljef koji smo bili, vidimo na veliku razliku kultura, koja je i razlika granica. Primorje, gdje je mediteranska kultura i Zagora, gdje odmah nastaje jedna kultura brđanska, jedna kultura kontinentalna, jedna kultura, teško bi bilo reći ili je li na Balkanu, mislim da se može reći, je li Livno i Duvno, Novi Tomislav grad, je li Imotski sa svojom krajinom, Imotskom krajinom, onda dalje drugi, Klis, Si, čak okolica Karlovca, jesu li nisi na Balkanu? Ja mislim da jesu. S tim da riječi Balkan u ovom slučaju ne daje nikakvo pejorativno značenje, kako se to obično čini. Valja u teškoći granice spomenuti to da je prohodnost toga kraja na sjevernijem dijelu uz rijeke već, ali i na južnijem dijelu s morem. Tu je prošao ipak veliki put svile, jantarski put, put stanovitih mirisa, ulja, su sigurno tu da prošli i oni su si ostavili svoju, jedna krnja svijest u povijesti se rađala tako koja je potičala razna tumačenja prošlosti. Naše nacionalne povijesti odabirale su ono što im izgledalo najpovoljnije, zaobilazeći pritom stanovite kriterije objektivnosti, vrijednosti itd. Još u ovom prvom dijelu, to je 5 minuta, interesantno je, teško je ne definirati stanovite etničke spoznaje. Uzimam namjerno našega šibenskog kanonika, Hrvata, koji se na latinskom jeziku zvao Georgius Sižgoreus, Šižgorić ga mi zovemo, živi u vrijeme renesanse, slaveći Republiku Svetoga Marka i prikupljujući slavenske umotvorine. Gledajte koje on vidi prema grčkim i starim antičkim izvorima. Koji su narodi da prihvatili i koji smo mi naslijedili, kojima smo mi negdje etnički, ako hoćete, nasljednici. Gledajte kako se zovu. Ja čitam kako ih on piše prevodeći. Enherej, Enkelej, Himani, Feuceici, kaže prema Kalimahu istoričara.
Zatim, Sereti, Soretes, Sirapili, Serapili u izvorima Jazi, Endizeti, Santizetes, znači latinski, Kolapijani, Kolafijani, Breuci, prema Pliniju, to je zabilježeno kod historičara, Noričani, Norici, Antintahantini, Ardeci, Ardijeji, Plereji, Japudi, koji se spominju mnogim rukopisima, kojima smo sigurno lički dio, nosi tragove etničke neke, vjerojatno toga, ti Tribali, Dalmati. I profesor Gortan, dragi kolega, specijalista za latinski, i riječ koju spominje također u ovom svome zapisu Šiškorić, Kuretes, Kureti, misli da bi mogao biti to Kureti naziv za Hrvate koji su prvi tu došli. Onda, kao što znamo, imamo Lire, Tračane, Gote, Pečenege, Kege, Manje, Morlake te naše, Crni Vlah i Mori Vlah. Pogledajte koliko je tu etničkih spojeva. I možemo li se čuditi onda kad ima od mjesta do mjesta, od jedne krajine do druge, kad ima razlika o gledanjima, o kuhinju, izgledu, u fizionomiji, u načinu prihvaćanja ovoga i onoga. I to je jedna stvar, imamo drugih fenomena sličnih na drugim stranama, imamo u Italiji, imamo u Njemačkoj i tako dalje, nismo mi jedini. Još bi dodao tome, u Kvarneru je krajem 19. stoljeća umro posljednji govornik starodalmatskog jezika, romanskog idioma. On se zvao Tuone Udaina Burbur. Nisam nikako mogao kod mojih kolega, ni Petar Skok nije dovoljno jasno objasniti etimologije tih kako su se spojili jedna s drugom, Udaina, tu on je lako da aktualni. Burbur nije mi posve jasno, ali to je tako kako jest. Hoćeš malo ti preuzeti, pa ću ga opet se vratiti. Ja ću potpuno drugačije govoriti, iako bih ja trebao više govoriti o prošlom i hoću, ali ću podsjetiti ili probati reći, nastaviti se na jednu od stvari koje sam htio apostrofirati, možda ostaviti više za raspravu, a to je da, Balkanski poluotok je izgled, kako god ga definirati, koje god bile njegove granice, izgledao poput salate, koju, voćne salate koju Talijani zovu Macedonija, jeli? Međutim, ako gledate posljednjih stotinu godina, negdje malo više, negdje malo manje, postaje puno jednostavniji. I ako gledate trend što se na Balkanu zbiva, onda je to trend homogenizacije. I to ne kvalificiram sada ni pozitivno ni negativno, ali to je apsolutno trend. I s druge strane, u zadnjih stotinjak godina, otkako su se javljale ideje nacionalne države, imate apsolutnu manipulaciju prošlim i ja ću nešto možda malo više reći o tome na jednom primjeru koje možda nekome može biti poznat, nešto što sam ja relativno nedavno istraživao ili nešto malo više još neobjavljeno pisao. Međutim, to ću zamotati u jedan dokument iz veljače 78. godine, kada je Tito svom šefu kabineta, generalu Badurini, rekao da ne želi otputovati u Makedoniju, jer se Makedonci ne drže onoga što je on dogovorio sa predsjednikom grčke vlade Karamanlisom, pitajući se kakve mi koristi imamo od takve tvrde politike. Makedonci traže podršku čitave zemlje za ove stavove, a ne vide načina interesima ne vide interese čitave zemlje. Ne može tako da se radi. Onda je Badurina rekao Titu da jedino on može to rasplesti, da bi trebao baš zbog toga otputovati. Međutim, nekoliko mjeseci kasnije održan je u Igalu sastanak predsjedništva CKSKU, gdje je Tito započeo sa sljedećim riječima. Prije nego možda nastavim, ja sam dugo vremena mislio da je ona fraza o tome da Jugoslavija graniči sa brigama i da su problemi na svim granicama manje više korištena za propagandu. Međutim, možete to gledati i u ovome svjetlu ovdje. 78. godina,
Mogu da kažem, što se tiče naših odnosa sa susjedima, da se Jugoslavija ne nalazi baš u najpovoljnijem svjetlu. To su Titove riječi. Ovakvo stanje, kao da smo izolirani. Između Bugara, Grka, Albanaca i Austrijanaca, nije povoljno za Jugoslaviju. Onda je Tito rekao sljedeće, dok mi idemo po svijetu i govorimo drugima da ne smiju u trećem svijetu ratovati jedni i da se trebaju miriti i slično, mi imamo grozne probleme gotovo na svim granicama. S jedne strane, Jugoslavija nije bila uvijek potpuno odgovorna za takvu politiku, pa ne bi onda rekao niti dijelovi Jugoslavije koji su nekada oštrili ili bili preosjetljivi na ono što je dolazilo iz pojedinih susjednih republika, država, kao što je ovdje bio slučaj sa Bugarskom. Međutim, s druge strane, ako pogledate i ako imate na umu ukupne kakvi su bili režimi u svim tim zemljama, onda osim ove točke koje sam rekao, dakle da složenost teritorija, složenost nacionalna postaje sve manje složena kako vrijeme odmiče, da je manipulacija prošlim bila stalna, i vi imate jedan permanentni, barem u 20. stoljeću, demokratski deficit u gotovo svim od tih zemalja. Mi zapravo nemamo pravu demokraciju, bez obzira što demokracija može biti koljevka u Grčkoj, ali Grčka zapravo do pada vojne vlasti nakon neuspjele ciparske invazije, odnosno uspjele grčke invazije, ali neuspjelog Turske uspjele, a neuspjelog grčkog preuzimanja otoka, recimo to tako, vi zapravo nemate ni jednu u tom smislu stabilnu situaciju. Ja ću se sada vratiti na ono što sam rekao da želim ilustrirati. Godina, koncem 70. godina, trajni problemi koji su postojali između susjednih zemalja Jugoslavije i Bugarske, Jugoslavije i Albanije, pa i u manjoj mjeri Grčke i u manjoj mjeri Austrije, su se ponovo zaoštrili. Zaoštrili su se zbog toga što su Bugari tvrdili da je Spartak bio Bugarin, slavili su, on je bio Tračanin, nedvojbeno, ali dakle, gurali su da bi popravili imidž Bugarske antičku tradiciju. Ljudmila Živkova, koja je bila ministrica za kulturu ili glavna za kulturu, kćer od Todora Živkova, je to jako gurala. Grci su počeli sve više proslavljati, tako da Makedonci nisu prvi koji su počeli u antičkoj tradiciji nalaziti svoju inspiraciju za nacionalnu svijest. Međutim, Bugari su imali puno drugih elemenata kojima su zaoštravali odnose. Primjerice, da su slavili 1878. godinu i San Stefanski mir i mrtvorođenu veliku bugarsku, San Stefansku bugarsku državu, tako da su čak Sovjeti intervenirali u govore bugarskih državnika, jer su oni bili previše antiturski, što je logično možda u kontekstu San Stefanskog mira, previše antiturski, i nedovoljno socijalistički, jer se naravno naslanjala ili vukla tradicija koja nije imala veze sa socijalističkom Bugarskom. Međutim, to je bilo daleko od jedinog problema. Puno ozbiljnije zaoštravanje nastupilo nekoliko godina kasnije, kad je 1981. u Bugarskoj došlo do velike proslave 1300 godina Bugarske države, kojom su Bugari zapravo htjeli popraviti svoj imidž, odlazili posvuda u svijet i zvali goste iz svih zemalja svijeta, manje više, da dolaze tamo, da bi se o Bugarskoj pisalo na drugačiji način. Tito je na onom skupu 78. što sam vam rekao, rekao da, dakle, ne samo da Jugoslavija radi krivo, nego da Bugari rade tako agresivnu propagandu da se čak u Peru piše o tome kako Jugoslavija izaziva sukobe na Balkanu, a eto, Bugari rade potpuno drugačiju stvar. No, ja ću još malo tu priču vratiti, još se samo da osvjetlim dvije, tri stvari, kažem, za odnose s Albanijom. Albanci su bili manje u tom smislu agresivni, recimo tako, nego što su bili Bugari, ali su također vukli albansku, odnosno prizrensku ligu, kako se s naše strane govorilo,
kao neostvarenu albansku državu. Vukli su se citati Envera Hoxhe oko albanskog srca koje je podijeljeno na tri dijela. Jugoslavija je bila relativno hladna na albansku politiku, puno više zapravo nego što je to bila prema onome što je dolazilo iz Bugarske. Bugari su nudili, zašto ne potpišete s nama ono što smo mi potpisali sa Grcima. Potpisali smo 33 sporazuma, garantirat ćemo granice, nećemo imati presizanje na tuđi teritorij. Jugoslavija je to odbijala, uglavnom zbog makedonskog inzistiranja ili makedonske osjetljivosti. U isto vrijeme Bugari, a naročito Grci, su to činili zbog toga što su se bojali, kako je Karamanlis govorio i američkim partnerima, što će biti jednog dana ako Jugoslavija, kad Tito umre, i da li će Jugoslavija zadržati stabilnost. Pa čak u tome svjetlu su, barem američki izvori, tumačili i poboljšavanje odnosa između Turaka i Grka u svjetlu svega onog što se dogodilo, a ciparska epizoda, vidite kako je danas još uvijek osjetljiva, a pogotovo nekoliko mjeseci ili godinu ili nekoliko godina nakon što se zbila. Tako da je Balkan u sklopu hladnog rata puno življi nego što to izgleda na prvi pogled, nego što smo mi možda znali. I nešto što je mene podsjetio jedan moj kolega koji je nedavno na internetu počeo čitati o vojvodi Putniku, pa o vojskovođama srpske vojske iz Prvog Balkanskog rata, i rekao je, ja sam ipak donekle odrastao u toj Jugoslaviji, o tome mi nismo imali pojma. Kaže, kad sam bio prvi puta u Sarajevu i vidio obalu vojvode Putnika, sad sam se iznenadio jer ime mi nije značilo puno. Mi smo imali prilično odvojene obrazovne sustave u tome smislu i ja negdje te podatke imam kolika je bila zajednička jezgra. Ona praktički nije postojala. Od 200 imena udžbenika, svih udžbenika povijesti, svih udžbenika povijesti u svim republikama i autonomnim pokrajinama, 13 imena je bilo zajedničko i spomenuto u svim udžbenicima. Kad izuzmete Pavelića, kralja Petra, Čerčila, Staljina, Roosevelta i tako dalje, onda vam praktički ne ostane gotovo nitko. Da su spomenuti u svih osam. Mi smo imali nastavu povijesti od uvijek zapravo koja je bila silno lokalizirana. I to se onda dijelom, ili mislim, druge strane, u tom smislu onda nije možda potpuno niti nerazumljivo zbog čega su postojali ovakvi odnosi teški ili napeti, ili politika povijesti, ili povijesni prijepori koji su se onda prenosili u visoku politiku, u ovom konkretnom slučaju između dvije prave balkanske države i Jugoslavije oko makedonskog pitanja. Ja bih možda, samo da završim onda taj dio, ovdje dodao još jednu skicu, epizodu koja je povezana izravno sa Hrvatskom i sa Bugarskom i 1300. obljetnicom carstva, ali ću vam prije toga pročitati nešto što je objavljeno u Hrvatskom vjesniku 84. godine. Doduše, redakcija Hrvatskog vjesnika je rekla da ne odgovara nužno za mišljenje onih koji se javljaju. Ali su objavili i taj članak i objavili su sliku Todora Živkova. Da nam je država Hrvatska kao što je Bugarska, pisao je jedan od onih koji se javio. I kaže, narodi, Bugari imaju državu, imaju vlastitu politiku, oni su svjetski čimbenik. A svi u Jugoslaviji Todora Živkova mrze iz dna duše, iz jednostavnog razloga jer je Bugari. Bugari i Albanci naši su prirodni, politički i strateški saveznici, piše taj Hrvat u emigraciji. Tko se kao razboriti Hrvat ne bi zamijenio državno-politički sa Bugarskom? I sada je on dalje rastavljao zbog čega, jer se u Bugarskoj ipak može razvijati i kultura i slične stvari i tako dalje. Međutim, nije to bila osnovna ili hladni rat koji je vođen između unutar hladnog rata. 81. godine na proslavu 1300. obljetnice, koja je bila bojkotirana od svih jugoslavenskih slavista, pozvani su bili oni koji su
radili u inozemstvu. Neki su od njih još ovdje živi, barem dvojica žive u Zagrebu. Jedan je bio Mate Meštrović koji je pozvan i koji je sudjelovao tamo, međutim već tada kao međunarodni tajnik Hrvatskog ovog narodnog vijeća u New Yorku i dali su mu osobitu čast. Međutim, ne samo po tom što je bio posebno u hotelu i tako dalje, nego zato što je bio intervjuiran na bugarskoj televiziji i to od kćeri ministra obrane koja je radila tada na televiziji. Tražili su ga da govori o hrvatsko-bugarskim odnosima. S obzirom da je iz Jugoslavije došao potpuni bojkot i da je poslije, to je poslije baš poslužilo za zaoštravanje odnosa. Međutim, meni se čini ono silno zanimljiva ta epizoda koja je bila sa jednim sukobom unutar sukoba i dogodila se još jedna doduše zgodna stvar. Bugari su tada dali, ja sam s Meštrovićem razgovarao dosta o tome i gledao sam te hrvatske revije i tako dalje, dali su mu rukopis već preveden na engleski, Venka Markovskog, koji je bio golootočanin i postao je bugarski akademik i bio je, kao što su i sami bugarski političari rekli, dosta loš pjesnik, međutim, koji je svoj talent, nedostatak talenta nadoknađivao žestokim ugrizima na jugoslavensku stranu i tako dalje. Međutim, taj rukopis je kasnije objavljen, jedan od rijetkih o golootočkom iskustvu uopće kojega smo imali. No, to se sve događalo među socijalističkim balkanskim susjedima u trenutku kad je stanje možda izgledalo puno drugačije ili danas bi izgledalo puno drugačije ili svijest o tome bila puno drugačija no što je u stvari bila. Nije rat bio permanentno stanje među balkanskim narodima, međutim nisu baš ni odnosi bili tako jako dobri ili obrnuto rečeno, čini mi se da su odnosi bili često jako loši. I s druge strane ono što je, s čim sam počeo i na što se vraćam. Pogledajte sastave stanovništva. Vi imate permanentno nestajanje manjina posvuda, svih zemalja. Hrvatska je samo jedna od takvih, ali ako gledate, pa evo da završimo onda u ovom dijelu sa Bugarskom, iz Bugarske su koncem 80. godina gotovo milijun Turaka, muslimana bilo im je sugerirano da odu iz Bugarske ako već ne žele promijeniti svoja muslimanska imena i preuzeti imena svojih bugarskih predaka, što mnogi od njih naravno nisu učinili. To se dogodilo koncem 80-ih godina. Tako da je to stanje koje smo mi imali u trenutku kad su ratovi započeli 90-ih godina ovdje. Imali se dakle manipulaciju sa prošlim, manipulaciju sa antičkom povijesti, manipulaciju sa srednjovjekovnom povijesti ili nemogućnost da se itko dogovori čiji je Samuilo, čiji je Čagoce, Delčev itd. Evo, moja slika malo drukčija, nije anekdotalna. Ne, mislim da su naše slike komplementarne, da dopunjuju jedna drugu. Ja bih sad skrenuo ono razgovor na to mitsko shvaćanje i povijesti i vlastitih svojstava i vlastitih putova. Možda jedan od novinarski najviše eksploatiranih podatak u vezi s tim je Churchillova dosjetka. Balkan je prostor koji proizvodi više historije nego što je može potrošiti. To je nakon njegova susreta s Titom u Italiji za Drugog svjetskog rata on je observirao, zatim interesantno da je Churchill bio skloniji mnogo Titu i recimo tom jugoslavenskom pitanju nego li De Gaulle.